Hvala lijepa, dobar dan svima. Najprije bih pohvalio izmjene zakona o PDV-u koje su upućene od Vlade prema Saboru, posebno ovaj dio gdje se za ugradnju solarnih panela stavlja porezna stopa poreza PDV-a na nulu. Znači nema od kad stupi na snagu zakon, očekujemo oko 1.10. Neće biti 25% toga poreza. Biće puno povoljnije ugraditi solare na svoje kuće, na svoje stambene objekte, ali treba još jednu stvar napraviti, a to je izmijeniti zakon o takozvanoj legalizaciji kuća. Naime, mnogo građana nije zapravilo legalizaciju do kraja, posebno ne gospodarskih objekata, a uvjet za stavljanje solara je da zgrada na koju se stavlja bude legalna. Mi smo uputili u proceduru u Saboru zakon o izmjeni toga, tako da se može bilo kada legalizirati kuća ili gospodarski objekat, ali naravno da je izgrađena do 2011. prema ortofoto snimkama. U stvari postojeći zakon koji vrijedi, ali rokovi su prošli, da se rokovi puste građanima da mogu si legalizirati taj objekat bilo kada. Po istim uvjetima platiti vodni doprinos, platiti komunalni doprinos i platiti kaznu, kao što u zakonu piše. U razgovoru sa premijerom i ministrom, oni su rekli da idemo u to i oni će preuzeti taj zakon i kao Vlada su obećali da će ga staviti u proceduru i ja očekujem da će do kraja ove godine i taj zakon stupiti na snagu, ta izmjena zakona. Druga stvar, predlažem da se amandmanom još doda u izmjenu zakona o PDV-u da se stopa za toplinske dizalice smanji na 5%, kao što je i stopa za ogrjev na drva, kao što je za pelete, kao što je za distribuciju topline. I treća stvar, električna vozila, osobni automobili koji su vrlo interesantni, koji troše puno manje energije i vrijednosno. Predlažem da nemamo više jednogodišnji natječaj i najbrži prst, nego od 1.1. Da se svako vozilo koje se registrira sa dokumentacijom o registraciji donese račun i da fond isplaćuje iznos PDV-a kao subvenciju, a maksimum do 50.000 kuna. Sada je natječaj jedanput godišnje, može se dobiti i do 70.000 kuna, ali neki ni ne mogu dobiti jer nisu ušli u najbrži prst. Ja mislim da bi se time promovirala i kupnja električnih vozila, prvenstveno zbog štednje, jer ako ikad smo do sada vidjeli koliko je energija skupa i koliko je treba štediti, onda je upravo ovo vrijeme, a možda će buduće vrijeme biti i još i gore.